Ne znam, nisam ja što vam računa za struju što mi je upravo stigao. Šta je bilo? Pa nije mi jasno kako mi već iznos računa koji treba da platim sad, odnosno na prethodni mjesec. Pa možda si potrošila više struje nego prethodno mjesec. Obično vodim računa da najviše električne energije potrošim po jeftinoj električnoj energiji, a ovako... Znaš da uvijek možeš da priložiš prigovor na račun. Kako? Pa, postoji rok od 15 dana od dana prijema računa kada su u pitanju usluge od javnog interesa. Obratiš se potrošačkom servisu koji je zadužen za prijem prigovora, a od dalje proceduri će te oni naknadno informisati. I u roku od 8 dana od prijema prigovora, oni su dužni da ti odgovore na prigovor. Ali isključit će mi struju koliko dođe do spora? Ma neće, ako si je redovno plaćala, naravno. U zakonu fino piše da ako se račun osporava u sudskom, van sudskom ili upravnom postupku, a potrošač redovno plaća nesporni iznos računa, trgovac mu ne smije obustaviti pružanje usluge ili bi isključiti sa distributivne mreže sve do okončanja tog postupka. Super, baš mi je milo, idem odmah to da vidim. Potrošači, prije bilo koje kupovine ili sklapanja kupoprodajnog ugovora, naučite svoja prava.